sam o tome govorio u kampanji, kad sam se radi Turudića, prijestupnika, prijestupnika na mjestu državnog odvjetnika koji sad oslobađa Paše i Subaše Andreja Plenkovića za evidentna kaznena djela, ja sam govorio i o tom fenomenu mirovine i kako su u stvari dramatično zaostali za plaćanje. To je Plenkovićeva odgovornost. A što se tiče ovog što sam spomenuo, da, ne možemo se privići na nenormalno. Ono je Turudić državni odvjetnik. Jučer je objavljeno da je oslobođen svih optužbi nakon izvida. To vjerojatno Indijanci rade sami, sa perjanicama rade izvide, ono. Po polišću šuškaju, čovjek nije kriv. To što je Milić napravio, ako je išta od onog što piše točno, to je case in point, dakle, to je seminarski primjer sa kolegija HDZ-ove političke akademije kako zaposliti stranačkog dečka na posebno nemoralan i pokvaren način. Da. To je to. Ništa, nije kriv, dobro. Tako je Hrvatska mi živi. I to su bili moji motivi za kršenje Ustava, možda mislim. Inače, Ustavni sud je rekao da su izbori bili po Ustavu. Šta ćemo sad?